ljudi moji, kod mog četvrtog dana, mog treninga, mog programa u 30 dana i danas opet tri nove vježbe za vas. Sve što vam treba je jedan ručnik, jedna bilježnica gdje pišete, gdje dokumentirate vaš uspjeh, koliko ponavljanja možete uspjeti i jedan timer na mobitelu koji možete besplatno skinuti preko interneta. Krećemo s prvom vježbom sklekovi, ali ne obični sklekovi. Sad da uključimo timer. I idemo. Znači, sklekovi za strane. Pišite koliko ste uspjeli. Idemo, druga vježba za noge. Skakanje. Kod ove vježbe opet aktiviramo cijelo tijelo. Metabolizam se uključuje, cirkulacija i vrlo efektivna vježba za noge. Idemo, još 10 sekundi. Opet zabilježite koliko ste uspjeli. I idemo druga vježba, treća vježba, zadnja vježba. Biciklista. Znači crunches, ali malo druga forma crunches. Vrlo efektivna za trbuh. Zapišite koliko ste uspjeli. Idemo s početak opet. Lijepo, trudite se stvarno da date sve od sebe, da uspijete sve vježbe. Zube stisnite i idite do kraja. Zapišite koliko ste uspjeli. I opet. Zabilježimo. Idemo. Ciklista. Ja, ljudi moji. Idemo do kraja. Onda, ova vježba trenira i noge i trbuh. Pišemo, idemo dalje, opet sklekovi sa strane. Pišite opet koliko ste uspjeli. Idemo.
idemo do kraja. Nema prve. Ljudi, uspjeli smo 4 dana treninga, programa. Kao što vidite, svaki dan je sve teži i teži. Neće biti lakše, samo teže, teže. Sutra ću opet pokazati nove vježbe. I sad ću još pokazati te 3 vježbe za početnike, za žene specijalno, koje ne mogu recimo nijedan strek uspjeti. Kako vi to možete uraditi i biti isto uz ovaj trening, uz ovaj program i dati sve od sebe. Prva vježba sklekovi, idete na koljena i sa strane, gore, drugu stranu, gore i tako dalje. Onda, druga vježba skakanje, ako ne radite uspjeti idete lijepo čučnjevi. Znači, klasične čučnjeve. Treća vježba crunches uz ovo biciklo, ali ako ne možete raditi samo obične crunches. 1, 2, 3. Znači, ovo sad za početnike, za žene koje ne mogu uspjeti jedan strek. Ljudi, završava naš 4 dan, držite se fit, budite uz moj trening, uz moj program. Proplatite se sad na Balkan Fit YouTube kanal, da vidite novi video kad će izaći sutra i držimo se ovog treninga, ovog programa, da budemo zajedno fit i da što prije spržimo kalorije i dobijemo naše definirano tijelo. I sad ću još malo ja uživati u mom afterburning efekt, to znači u efekt gdje još uvijek se ogrijevam mast i masnoću nakon treninga. Vidimo se sutra uz 5. dan. Pozdrav!